Poštovani gledatelji, vrijeme za dnevnik. Osječke televizije u današnjem izdanju donosimo sljedeće. Povodom dana Svetoga Roka, istoimeni osječki ogranak branitelja UHDDR-a prisjetio se poginulih pripadnika. Lani započet program besplatnih udžbenika nastavlja se. Udžbenike nasljeđuju novi osječki naraštaj, kupiti treba jedino radne bilježnice, iznimka su siromašni, njima ih grad financira. Najveća priredba ekstremnog sporta u ovom dijelu Europe koja je domaćin Osijek spremna za svoju 16. inkarnaciju. 16. kolovoza datum je kada se obilježava dan Svetoga Roka, što ima posebnu težinu za dio osječkih branitelja istoimenog ogranka UHDDR-a, Sveti Rok. Oni se danas prisjećaju svih svojih poginulih prijatelja i pripadnika, a nakon jutarnje mise obitelji, prijatelji i suborci okupili su se ispred spomen ploče poginulih članova svoje postrojbe i zapalili svijeće. Iako svetkovine uglavnom imaju pozitivnu i veselu konotaciju, za pripadnike UHDDR-a temeljnog ogranka Sveti Rok, današnji svetac svake godine podsjeća na nemile događaje iz vremena rata. Predsjednik ovog ogranka Zlatko Bebek kaže kako se osim prisjećanja na žrtvu svojih suboraca, svake godine dolaze pokloniti i simbolički rečeno podnijeti izvješće onima koji nisu s njima. Domovina mi je tamo gdje mi je dobro. U Hrvatskoj nije dobro. Mi se nadamo i vjerujemo da će biti bolje. I nadamo se da ćemo napraviti ovu našu Hrvatsku državu da bude dostojna čovjeka. I toplo vjerujemo sljedeće godine kad im budemo podnosili izvješće da ćemo reći, dragi prijatelji, ipak se kreće. Iako je prošlo 24 godine u životima obitelji poginulih, malo toga se kreće. Vrijeme prolazi, ali ne ispire rane u dušama ožalošćenih roditelja. Ne, bol ne prestajete. Ostaje dok mi živimo i to s nama ide u grob. Šta da vam kažem? Dolazimo vamo, palimo svijeće, pomolimo se i šta drugo. Godišnjice je to kad je Sveti Rok i tako. Pripadnici temeljnog ogranka Sveti Rok nisu bile na istim borbenim zadaćama, ali su ih povezivali isti motivi i želja. Slobodna Hrvatska. Sve skupa to je bila 106. brigada. Znači legendarna 106. brigada. Bili smo u razno raznim postrojbama. Nisu svi iz iste postrojbe, tako da je to sve dio 106. brigade. Okupljene obitelji, suborci i prijatelji poginulih branitelja prilikom polaganja svijeća ispred spomen obilježja u ulici Svetog Roka istaknuli su ponos i tugu koja je u ovakvim trenucima obilježena i snažnim osjećajem zajedništva. Ovaj način dajemo do znanja da njihova žrtva nije bila uzaludna i da su nam dostojanstvo, a nada sve sjećanje na njih, kao i očuvanje Hrvatske nam ove lijepe domovine, prioritetna zadaća. Prije samog okupljanja i polaganja svijeća ispred spomen ploče, za sve poginule prijatelji suborce održana je misa zadušnica u crkvi Svetog Roka. Sredina je kolovoza i postupno se obitelji sa školarcima pripremaju za novu školsku godinu. U Osijeku su prilike sa osnovnoškolcima nešto lakše nego u većini drugih sredina, jer lani započet program besplatnih udžbenika uvelike će kroz 4 naraštaje, jer je na 4 godine ministarstvo odredilo iste udžbenike, smanjiti taj financijski udar. Lani stavljeni u opticaj darovani udžbenici koristit će idući naraštaj, jedino će se sada morati nabaviti radne bilježnice. Vrijeme za opremanje osnovnoškolaca je stiglo. Kako god okrenuli, novac mora na sunce. Ali u Osijeku se radi o puno manjim iznosima nego li je slučaj u drugim gradovima. Temeljem lani pokrenutog projekta besplatnih udžbenika, ove se godine ciklus nastavlja. Lanjski prvi naraštaj vratili su školama udžbenike koje ih sortiraju kako bi ih 7. rujna mogli preuzeti novi učenici. Dakle, grad Osijek je prošle godine izdvojio preko 7 milijuna kuna za nabavku novih udžbenika, radnih bilježnica i ostalog materijala za naše osnovnoškolce u Osijeku. Ove godine predviđena su sredstva u proračunu samo za nadopunjavanje toga, dakle, jer za nas je taj projekt u principu završen, dakle, uspješno okončan, jer smo mi kupili udžbenike koji se nasljeđuju. Sve ono što je interaktivno, što se popunjava, što su radne bilježnice, nažalost, ove će godine roditelji morati sami kupiti. Dakle, prošle godine smo eto imali malo više sreće s prihodima nego što imamo ove godine, pa se to moglo izrealizirati. No, vjerujemo da je i dalje i ovo je jedna velika pomoć roditeljima u nabavci svega što je potrebno za početak školske godine kada se ne moraju udžbenici kupovati, već se nasljeđuju u školi.
roditelji su dužni nabaviti jedino radne bilježnice. Što se tiče knjiga, evo od prošle godine kako dobivaju zapravo te besplatne udžbenike, jel? Naravno, uvelike ulakšava situaciju. Evo, ove godine došli smo samo radne bilježnice kupiti i to je upola jeftinije, jel? Tako da u svakom slučaju super. Imamo radne bilježnice i dva udžbenika. 433 kune košta, ovo ostalo je dobio od grada knjige, jel? U knjižarama ističu kako roditelji ne moraju donositi popise potrebnih radnih bilježnica. Na licu mjesta ih printaju, a roditelji dobivaju komplet radnih bilježnica. Osjećani, sad govorimo o njima, će većinu dobiti onih polovnih udžbenika u školi, a u stvari kupuju samo radne bilježnice i radne udžbenike koje im nedostaju. Znači da recimo sigurno 70% je sada manje od cijene kompleta, s obzirom da su udžbenici i dalje dobivaju polovne, a znači platit će negdje 30% samo radne bilježnice. Ukoliko zbog većeg broja učenika neki razred zatreba koji udžbenik više, grad se obvezao snositi trošak njegove nabavke, stoga s tim ne treba žuriti, ali ako je netko oštetio udžbenik, morat će nabaviti zamjenski. To je model koji se primjenjuje u zapadnim zemljama i evo odlučili smo u jednoj godini investirati velik novac za nabavku udžbenika i onda biti mirni tijekom 4 godine koliko je vlada obvezala se ne mijenjati udžbenike. Inače, zbog socijalne osjetljivosti, grad Osijek će za djecu iz socijalno ugroženih obitelji nabaviti i radne bilježnice. To je jedina skupina djece kojoj će se pomoći u tome smislu. Zbog čega su mediji pretvorili Zorana Milanovića najvećim dobitnikom ovogodišnje obljetnice vojno-redarstvene operacije Oluja, pitanje je na koje odgovor donosi Gordan Malić u svome komentaru. Za vodeće hrvatske medije, ne treba sumnjati da će se uskoro za njima povesti i vodeće anketarske agencije, premijer Zoran Milanović najveći je dobitnik ovogodišnjeg obilježavanja Oluje. Okrugla obljetnica Oluje za veliku je većinu hrvatskih građana predstavljala nacionalnu svetkovinu, proslavu ratne pobjede i u ratu izborene slobode, a za manjinu bolno sjećanje na stradanja i etničke zločine. Ipak, sudeći po naslovnicama glavnih novinskih izdanja, ona je u prvom redu bila predizborni obračun i stranačko naticanje. Tko je i kada obilježavanje Oluje pretvorio u nadmetanje vodećih stranaka uoči izbora, posve je jasno. Premijer Zoran Milanović, odlukom o održavanju vojnog mimohoda u Zagrebu. Tu ideju doslovno slijede i vodeći hrvatski dnevnici naslovima u kojima je SDP 4. kolovoza triumfirao nad HDZ-om, a Milanović mimohodom odnio pobjedu nad Karamarkom. U njima se zagrebačka parada na brzinu organizirani spektakl u slavu vojske i trenutne politike uspoređuje s tradicionalnom proslavom Oluje u Kninu, koja je istovremeno i komemoracija poginulim braniteljima. Kninska proslava po tom scenariju nije nacionalna, nego samo stranačka, HDZ-ovska. Mediji su zapravo javnosti posredovali vladin spin kojeg se Milanović ne usudi izreći javno, jer je krajnje licemjeran i u osnovi opravdava sve ranije kritike mimohoda. U Orvelovom novom govoru taj spin bi se mogao prevesti kao parola "Jedinstvo je podjela, podjela je jedinstvo". Čak i provladini mediji danas potvrđuju da je vojna parada organizirana kao hir aktualnog premijera s namjerom da se tradicionalna proslava u Kninu minorizira ili diskreditira kao pučko HDZ-ovsko slavlje i ustaški dernek. Vojska je upotrebljena kao garancija uspješnog PR-a jer je nadstranačka i u narodu omiljena. Upravo onako kako je Hrvatsku podijelio na početku svog mandata, Milanović je to učinio i na samom kraju, a vodeći hrvatski dnevnici opet su poslužili kao medij vladinog tima za promociju i politički marketing. No dobro, recimo da je vojni mimohod doista prezentirao domoljublje, ozbiljnost i uspješnost Milanovićeve vlade i najavio pobjedu na izborima. U čemu se ona ogleda? Na vojnoj paradi u Zagrebu, pored uzvanika na tribinama, nazočilo je približno 20.000 posjetitelja u Vukovarskoj i Savskoj ulici. U milijunskom gradu, kroz koji dnevno prođe 10.000 turista i nakon velike nacionalne kampanje, reklo bi se mala posjećenost. S druge strane, u Kninskoj Franjevačkoj provinciji od 15.000 stanovnika okupilo se gotovo 10 puta više obljetničara iz svih krajeva Hrvatske ili 6-7 puta više nazočnih nego na mimohodu u metropoli. Govore li ovi omjeri u prilog tezi o trijumfu Milanovića ili možda suprotno od toga? Gdje se onda dogodila Milanovićeva pobjeda? U paralelnoj stvarnosti. Onoj koju kreiraju vodeći hrvatski mediji, analitičari i anketari. Ranije su to činili za Sanadera i Josipovića, a sutra će za nekog drugog naručitelja. Političara koji trebaju upravo takvu stvarnost u Hrvatskoj ne manjka. Zapravo sve manje je onih koji u njoj ne žive. Oni su najveći dobitnici. Dugoljetno razdoblje suše u Hrvatskoj pored poljoprivrednika sve više pogađa i uzgajivače slatkovodne ribe.
Stručnjaci procjenjuju kako bi manjak vode u ribnjacima uz njenu previsoku temperaturu kroz duže razdoblje mogao smanjiti godišnju proizvodnju slatkovodne ribe i do 35%. Ne gledaju samo ratari molečivo u nebo iščekujući neki spasonosni kišonosni oblak koji bi mogao zaliti njihove spržene usjeve. U protekla dva desetljeća gotovo je svaku drugu godinu u istočnoj Hrvatskoj obilježila suša koja pogubno djeluje na osjetljivi proces uzgoja slatkovodne ribe u ribnjacima. Nažalost, u ovih 20 posljednjih godina, skoro 10 godina, evo, pojavljuju vrlo velike visoke temperature, što uzrokuje i porast temperatura vode. A to znači za proizvođače smanjeno hranjenje ribe, nestašica kisika u ribnjacima koja se može poboljšati samo novim količinama vode i eventualno aeracijom. Kisik je naravno neophodan za život svakog živog bića, a nedostatak kisikom obogaćene vode uzrokuje cijeli niz negativnih lančanih reakcija koje izazivaju veliku zabrinutost uzgajivača ribe. Svi proizvođači s kojima sam razgovarao i obilazio ih ovih dana su zabrinuti jer jednostavno ne mogu izvršiti plan hranidbe onako kao što su planirali, a to znači da u samo ovih zadnjih recimo mjesec i pol dana je izostalo oko 15 hranidbenih dana, što će uzrokovati i smanjenju prirasta, pogotovo na jednogodišnjoj mlađi. Obzirom na specifičnost uzgoja slatkovodne ribe, ovogodišnja će se suša negativno odraziti i na znatno duže vremensko razdoblje. S obzirom da je ciklus proizvodnje šarana i ostalih toplovodnih vrsta 3 godine, to se neće samo odraziti na proizvodnju u ovoj godini, nego i u narednim godinama u proizvodnji konzumne ribe. Tako da situacija jednostavno je zabrinjavajuća i u svakom slučaju da proizvođači će tražiti i odštetu za to s obzirom na ovako dugo razdoblje suša. Iznimno visoke temperature vode i do 35 Celzijevih stupnjeva pogoduju pojačanom razvoju biljnog svijeta u ribnjacima. Ta flora također troši dragocjeni kisik kojim riblji svijet ionako oskudijeva tijekom sušnih ljetnih mjeseci. Posljedice se mogu tek ublažiti nekim agrotehničkim mjerama. Te agrotehničke mjere su prvenstveno osvježavanje aeracijom kisika, zatim opreznom gnojidbom da se stvori što više fitoplanktona koji bi u određenom sunčanom dijelu dana mogao proizvesti određenu količinu kisika. A isto tako se dodatno može vapnjenjem smanjiti organsko onečišćenje u ribnjacima, smanjiti amonijak, što opet, kažem, samo donekle može popraviti stanje. Stanje u ribnjacima je dakle krajnje zabrinjavajuće i sigurno je kako će osjetno utjecati na smanjenje planirane proizvodnje, odnosno uzgoja slatkovodne ribe. Prosječna godišnja proizvodnja slatkovodne ribe na toplovodnim ribnjacima, kojih je usput rečeno ova eksploatacija oko 10.000 od ukupno 12.500 koliko raspolaže Republika Hrvatska, je između 5 i 6.000 tona. Od toga je konzumne ribe oko 3.500 do 4.000 tona, znači ono ostalo je mlađ, jednogodišnja, dvogodišnja. Tako da bi mogli, po mojoj procjeni iz dosadašnjih desetogodišnjih iskustava, višegodišnjih iskustava, ali desetogodišnjih iskustava ovakvih suša, proizvodnja mogla pasti i za 30 do 35%. Panonian Challenge, najveća priredba ekstremnog sporta u ovom dijelu Europe, koje je svake godine Osijek domaćin, u zadnjim je danima priprema za svoju 16. inkarnaciju. Ljubitelji egzibicija na BMX-u, inline skatingu i skateboardu na svoje će doći u srijedu, kada je predviđeno otvorenje, a cijela manifestacija koja će okupiti neka od najznačajnijih imena ekstremnog sporta na svijetu trajaće do nedjelje. Sve će, već po dobrom starom običaju, biti praćeno odličnom glazbom renomiranih domaćih i svjetskih izvođača, više u prilogu. Panonian Challenge je oveće godine svim posjetiteljima prirediti nezaboravno iskustvo. Natjecatelji u kategorijama inline skatinga, skateboarda i BMX-a sportaši su svjetskog glasa. Imamo jednog od najboljih europskih skatera, Mother Sapes, koji dolazi u Osijek, i imamo inline skatera iz Sjedinjenih Američkih Država, Corey Waikiki. Tako da bi, znači, i te discipline automatski s njihovim imenima će doći vjerojatno još neka druga imena koja se vole pojaviti uz njih.
Potvrda i priznanje kvalitete Panonijana je i činjenica kako su organizatori već desetak dana prije početka natjecanja zatvorili prijave za natjecanje u BMX-u, za koje se prijavio rekordan broj vozača. Skate je pred zatvaranjem, znači ima još tu nešto prostora u inline skate-u, ali znači još uvijek je najveći broj se prijavi na ovom događaju, tako da mi vjerujemo znači oko 300 vozača da će biti prijavljeno ove godine. Četvrtak će biti rezerviran za kategoriju inline skate, a petak za skateboard, a subota za BMX. Iako glazbeni dio nije središte ovog događaja, lista izvođača je pomno birana. Parti dobrodošlice u srijedu za sve te ljude koji su došli ovdje da se počnu dobro osjećati ovdje na prekrasnoj Dravi na Copacabani. Četvrtak je zadužen za elektroglazbu, dolaze svjetski eminentna imena, među njima i Vanilas i petak Kiril Džekovski, jedno prepoznato ime u cijelom svijetu. Subota je tu hladno pivo uz uvijek osječku podršku. Najbolje za što se tiče bendova i svega da se posjeti internet stranica Panonijana. Iako festival Dobre Vibre, kako ga nazivaju sami organizatori, traje tek nekoliko dana, ono što iza njega ostaje je jedini stacionarni skate park u ovom dijelu Europe. Možemo reći da, znači, da Osijek ima najjaču scenu ekstremnog sporta ovdje u ovoj regiji. Znači, pored gradova kao što su Zagreb i Beograd, ajmo reći Budimpešta, sve, možemo reći da imamo ono, po broju stanovnika vjerujem da smo najjači grad u tim sportovima. Svake godine novi klinci se pojavljuju, sve normalno neki odlaze, neki dolaze, ali sve više i više imamo jako dobrih vrhunskih vozača ovdje iz Osijeka. Panonijan Challenge će se ove kao i prethodne godine održati na prostoru Copacabana, gdje će za posjetitelje iz drugih mjesta ili zemalja biti organiziran i kamp. Rukometaši našičkog Nekse ostvarili su pobjedu i poraz na vrlo jakom međunarodnom turniru u Srpskoj Kanjiži, gdje će sutra igrati za konačno treće mjesto na turniru protiv Gorenja i Slovenskog Velenja. Našičani su prvo u svojoj turnirskoj skupini pobijedili reprezentaciju Saudijske Arabije rezultatom 27-21, a potom izgubili od mađarskog PIK Segeda 22-28. Obje utakmice poslužile su treneru Zdenku Kordiju za uigravanje momčadi za novu sezonu. U ponedjeljak za treće mjesto na turniru igraju Nekse i Gorenje, a za prvo PIK Seged i Skopski Vardar. Novi tjedan počinje promjenjivim i još malo svježim vremenom. Uz promjenjivu na oblaku mjestimice će biti povremeno kiše ili lokalnih pljuskova. U kopnenim će predjelima puhati slab sjeveroistočnjak. U istočnoj će Slavoniji biti slabog sjeverozapadnog vjetra. Kopnenim predjeli u jutarnjim satima imat će od 12 do 18 stupnjeva, a danju se očekuje između 21 i 26 stupnjeva u kopnenoj Hrvatskoj. Evo dakle, za ovo olakšanje u smislu vremenskih prilika mi vas pozdravljamo. Ostanite i u nastavku uz naš program. Doviđenja.